ovu zemlju ne može razvaliti niko osim mi sami. U mjeri u kojoj od nje odustanemo ili u mjeri u kojoj ne naučimo iz tuđih grešaka. Ja sam zato veliki optimista. Veliki sam optimista iz jednostavnog razloga. Kao realan čovjek trebao biti pesimista. Ali sam optimista. Jer ja vjerujem da ova ideja, ideja jedne ovakve države, ideja ove države kao ono što ja propagiram po cijelom svijetu, što je problem planete danas, to su različitosti koje žive zajedno i zajedno cvjetaju i jedne drugima su bogatstva, a ne jedne drugim opterećenje. Ono što se danas dešava, ja to cijelo vrijeme hodam po svijetu i objašnjam, čuvajte Bosnu i Hercegovinu. Mi ne možemo proći kroz gore od onoga kroz što smo prošli. Ideja i vrijednosti jednog društva kako je ova zemlja. Zemlja u kojoj kršćani, jevreji, muslimani i svi drugi žive onako kako vi tvrdite da je Europa koja je nastala na motu ujedinjeni u različitostima. Ako je to Europa, onda smo mi to, prije nego ste vi bili to. I ukoliko mi ne budemo to, od vas nema ništa. Vi ćete biti Europa zidova. I svi ćete biti mali Berlini sa dvije suprotstavljene Njemačke s dvije strane u različitim dijelovima Europe.